Dobar dan i dobrodošli u Dnevnik N1. Ja sam Igor Bobić, a ovo je Vijest dana. Tisuće građana prvog dana izvadili COVID putovnice. Možete je dobiti nakon samo jedne doze cijepiva. Šef stožera se hvali da je Hrvatska među prvima u EU, ali kaže da se baš zato još neće lako preko granice. Kad si prvi, onda si prvi. Dakle, mi smo za sad prvi. Evo što još donosimo u Dnevniku. U Saboru opoziv Vilija Beroša, oporba ga napadala, premijer branio i poručio da im posao uzaludan. Premijer i dalje stoji uz nevjerojatnu tezu o uroti medija, prvi ime vlastitog kandidata krivo napisali na web stranici HDZ-a Trešnjevka. Andrej Plenković ponovno se poslije podne obrušio na novinare i onda se pokupio s vlastite presice. Malo ste, moram priznati, svi skupa postali prebahati. Ja govorim kao predsjednik vlade, kao neko ko nosi malo veće probleme, svakoga dana rješava veće probleme nego vi. Tomašević u petak preuzima vlast u Zagrebu, šefica holdinga i prije sastanka koji je najavio za sljedeći tjedan za N1 kaže da odlazi sama i da je ponosna. Grad Zagreb je ogroman mehanizam, ogroman organizam, ajmo to tako reći, vrlo dinamičan, kompleksan, i to je, da dam usporedbu, kao da preuzmete kormilo aviona u letu na neki način i onda ga još usput dok je u letu idete mijenjati i popravljati. Concept 2 zove se Rimac Nevera. Jurolice s 1914 konjskih snaga do 100 km treba samo sekundu i 85 sekundi. Stotinke. Nakon jesenskog proljeća dobra dugoročna vremenska prognoza za ljeto, suho i vruće, najviše u srpnju. U danu u kojem bilježimo 216 novih slučajeva koronavirusa, 8 osoba je preminulo, počelo je izdavanje takozvanih COVID putovnica. Tisuće građana već su iskoristile priliku i izvadile svoj digitalni certifikat koji bi im nakon preboljenja, negativnog testa ili jedne doze cjepiva trebao omogućiti putovanje u druge zemlje. Isto je učinilo još nekoliko zemalja Europske unije, ali dok sustav ne proradi na razini cijele Unije, do kraja lipnja sve će ovisiti o bilateralnim ugovorima i pravilima pojedinih članica. Ovaj papir možete dobiti već danas. EU digitalna COVID potvrda sadrži podatke o vašem cijepljenju, preboljenju ili pak testiranju, a s njom možete lakše preko granice. Svoju digitalnu potvrdu izvadio je i ministar Božinović, ali on ne bi putovao preko granice. Na Hrvatsko more, jer i njega nisam vidio. Ali je zato objasnio kako i ostali građani mogu doći do ove digitalne potvrde. Svi naši građani koji imaju pristup sustavu e-građani ili oni koji idu u poslovnice Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje mogu dobiti potvrdu, oni koji su cijepljeni jednom dozom, ukoliko je proteklo 22 dana od tog cijepljenja, također mogu dobiti digitalnu potvrdu. Potvrdu možete dobiti i na temelju preboljenja ili pak negativnog testa. S njom možete jednostavno u Hrvatsku, ali još teško u ostale zemlje EU, jer većina još nije povezana s europskim pristupnikom. A znate, to je kad si prvi, onda si prvi. Dakle, mi smo za sad prvi. No nismo jedini. Već danas 7 država članica uz Hrvatsku i Bugarska, Češka, Danska, Njemačka, Grčka i Poljska odlučilo je povezati se s pristupnikom i počelo izdavati prve potvrde o COVID-u. Ostale zemlje će se priključiti narednih tjedana. Za mjesec dana stupa EU digitalna potvrda na snagu. Vlada je jučer donijela odluku za naš nacionalni proces izdavanja. Evo ja sam tu preko sustava e-građani dobio potvrdu o tome da imam jednu dozu AstraZeneca od 24.3. Možete vi testirati da vidite je li ovaj sustav dobro radi. To bi vam recimo bilo zgodno da vidite kako ide sa EU digitalnim potvrdama. Digitalnu potvrdu možete imati i na mobilnom telefonu. Bitno je da policajac na granici može očitati kod koji sadrži informacije. Kad dođete sutra negdje na neku državnu granicu države članice Europske unije, vidjet će se samo vaše ime i prezime i datum rođenja da bi se moglo usporediti sa putovnicom. Mi ćemo i tu imati
najnaprednije rješenje zbog toga što će se ovakve potvrde u PDF formatu moći podići na naš sustav Enter Croatia. Pa stoga turističke destinacije poput Istre pozdravljaju uvođenje takozvanih COVID putovnica. Gdje nama će kao destinaciji dati garanciju da ljudi dolaze, ajmo reći pod navodnicima, ispravni zdravstveno. Mi smo građane procijepili već gotovo 50% ukupnog broja. Moram se pohvaliti da je Istra procijepila veliki dio turističkih djelatnika. Jednostavniji prelazak granice bit će mnogima motivi za cijepljenje. Pa veselim se konačno, možda neki, sad kad opet krenu koncerti, možda ili neko skijanje vani ili nešto, konačno nakon 2 godine se maknem iz od doma. Kolega je već izvadio na poslu, mi smo to već istestirali. Jednostavno. Preko e-građanina jedan klik se bez problema dobije ta potvrda koja se može dobiti i nakon prvog cijepljenja i nakon drugog cijepljenja, s tim da nakon druge doze je njena dužina trajanja duža nego nakon prve. A kako bi sve funkcioniralo, EU je izgradila digitalnu infrastrukturu koja povezuje nacionalne informacijske sustave. Serveri koji to omogućuju nalaze se u Luksemburgu. Tina Kosor Giljević, N1, Zagreb. Svojom tek ishođenom COVID putovnicom premijer Andrej Plenković mahao je u Saboru kao dokazom dobrog posla svog ministra zdravstva Vilija Beroša. Nakon što je završila napeta izborna utakmica, na red su došle i neugodne teme. Jedna od njih je opoziv ministra koji je oporba uputila u saborsku proceduru još početkom svibnja. Vlada je iskoristila mogućnost da raspravu oko nekad najpopularnijeg ministra otvori netom nakon izbora koji su se očekivano spominjali i u sabornici. Ono što se započelo za vrijeme kampanje završava se nakon izbora. Lista Beroševih grijeha podugačka je. Dugovi u zdravstvu, obustava isporuka lijekova bolnicama, koruptivne javne nabave, nefunkcioniranje sustava cijepljenja bile bi svaka sama za sebe dovoljna da u jednoj normalnoj zemlji, jednoj uređenoj zemlji, ministar zdravstva ode. Da sa sustavom sve štima, potvrdili su i oni koji su bili COVID pacijenti. Nisam primijetio da nedostaje lijekova. Nisam primijetio da nedostaje osoblja. Nisam primijetio nikakvi kaos u zdravstvenom sustavu, kako vi to nazivate. Poštovani kolega Đakić, nisu svi pacijenti saborski zastupnici i k tome još saborski zastupnici HDZ-a. I nisu svi mogli uživati u istim uvjetima, u istom tretmanu kojeg ste dobili vi. Izazvalo je to veliko negodovanje među vladajućima, ali pozornost predsjedavajućeg. Za to biste trebali imati itekakve dokaze. Tako da vas molim da neću davati nikakve opomene, ali molim vas da ipak biramo riječi. Ovo su zaista bile teške riječi. Da lažno optužuju, svjesni su i građani, tvrdi premijer. Dok je tako, nizače minuse, a vlada i HDZ kolosalne uspjehe. E vidite, ta ogromna razlika između vas i nas se vidi danas. I hrvatski narod je vidio je i na lokalnim izborima prije 2 dana ili prije 15 dana. I zato smo mi dobili podršku u 75% županija, 45% gradova i 45% općina. Zazivali ste kao socijaldemokrati socijalnu frakturu u hrvatskom društvu. Ako je netko izazvao frakturu, bio je to upravo Beroš, o čemu tvrdi oporba svjedoče brojne afere. Od kojih su najpoznatije ona IT cvjećarice i afera sustava Cijepise, koji je višestruko preplaćen, a vi ste dodijelili vašim pajdašima njegovu izradu. To je slučaj gospođe Zadravec i svega onoga što se događa na klinici za tumore. Gdje je istina? Gdje se ona skrila? I da li mi živimo u istoj državi? Konstruktivne kritike su dobrodošle. Međutim, kritike bazirane na neistinama, konstrukcijama su za najveću osudu. Ono što je počeo Grbin, nastavili su drugi. I je li istina ono što sam čula? Ovoga, da imaš problem s imovinskom karticom i onom optužbom. Je li to istina? Rekla je Dijana Zadravec u razgovoru s ministrom Berošem u kojem se dalo naslutiti da ima vrlo slojevit odnos s vama i s ministrom. Imat će ministar prigode danas tijekom ove rasprave odgovoriti na sve ove tračeve, kuloarska naklapanja, objede, komentare, komentarčiće, nešto što očito vas zabavlja. SDP-ov Hajdaš Dončić spominjao je brojke i to one proračunske. Svaki mjesec minus od 230 milijuna kuna u zdravstvu. Šta bi oporba trebala šutjeti na to? Šta bi trebali pljeskati vama? Bravo Andrej, najbolji ste. Vama moram replicirati i reći da se meni čini po ome nastupu da ste vi malo nervožasti.
da ste malo nervožasti. 74 milijarde, hvala jedini vam broj koji morate upamtiti je dug koji hvala ste lijepa vi povećali. U raspravi koja je trajala, Plenković nijednom riječju nije spomenuo ministra. Tek usput da će ostati ministar kao i svi drugi. Dokad? To je već drugo pitanje. Anka Bilić-Keserović, N1, Zagreb. Prije nekoliko dana Zlata Hrvoj Šipek napunila je godinu dana na funkciji glavne državne odvjetnice. Preuzela je od Dražena Jelenića koji je morao otići zbog afere Masoni. Hrvoj Šipek, koja rijetko istupa u medijima, održala je preskonferenciju na kojoj je predstavila godišnje izvješće koje tek treba braniti u Saboru. Sve je pratila Vanja Kranic. Vanja, 2 sata čak trajala je ta preskonferencija. Bolje da je državna odvjetnica to rasporedila tijekom godina na neke izjave medijima. Što kaže Zlata Hrvoj Šipek? Koliko je zadovoljna radom tužitelja, ali i svojim radom u posljednjih godinu dana? Pa kaže Zlata Hrvoj Šipek da je zapravo zadovoljna unatoč svim problemima, dakle i koronavirusom koji je usporio rad cijelog pravosuđa, pa tako i državnog odvjetništva, i potresu koji je produbio zapravo probleme koje inače prostorne ima državno odvjetništvo, da je zadovoljna radom tužitelja proteklih godinu dana. Kaže da je svaki rješavatelj zapravo imao oko 333 predmeta u radu, da im je stopa ažurnosti bila 100%, govori o 88% osuđujućih presuda i da su sudskim presudama u godinu dana zapravo oduzeli oko 196 milijuna kuna imovinske koristi. Dakle, sat vremena od tih 2 sata je glavna državna odvjetnica predstavljala, dakle, to svoje godišnje izvješće koje je napisala na nekih 200-tinjak stranica i koje, kao što si rekao, tek treba braniti u Saboru. I isto tako zapravo je i odgovarala na neka pitanja i na brojne kritike. Dakle, ovo je bila prva preskonferencija službena koju je ona uopće održala u tih svojih godinu dana. Znamo da je to, i sam si rekao, nije često dostupna novinarima i za postavljanje pitanja, ali ona eto kaže da je u proteklih godinu dana zapravo državno odvjetništvo komuniciralo s medijima i javnošću putem priopćenja čak za 50% više nego je to bilo 2019. godine, pa onda valjda neće biti očito nekih većih promjena u toj medijskoj strategiji. Što se tiče ostalih kritika koje znamo zapravo dolazile posebno sa političkih razina u proteklih godinu dana, tu se zapravo kritizirao i rad samog državnog odvjetništva i glavne državne odvjetnice. Propitivalo se, znamo, nekoliko puta i stvarna zapravo neovisnost državnog odvjetništva. Zlata Hrvoj Šipek kaže da nikakve političke motiviranosti nema, da je na kritike bila spremna u trenutku kada je preuzela tu dužnost i isto tako da je eto zadovoljna svojom prvom godinom mandata. Ali pogledajmo što je još rekla. Za 2020. godinu zasigurno možemo reći da je za državno odvjetništvo bila jedna od najturbulentnijih godina u povijesti. Došlo je do promjene čelne osobe, što je uvijek se odražava na rad i funkcioniranje jedne hijerarhijski ustrojene institucije. Kako ocjenjujem moju prvu godinu mandata? Nemam namjeru tražiti opravdanja. Zadovoljna sam sa učinjenim u danim okolnostima. Učinjeno je puno stvari koje nisu vidljive oku javnosti, ali su jako važne za funkcioniranje državnog odvjetništva. Razvoj informacijskog sustava možemo usporediti da je pred nama još puno posla i izazova i vjerujem da ćemo u tome uspjeti. A ono što je najteže, vjerujem da ćemo i tu napraviti velike pomake, a to je vratiti povjerenje građana u nas, u naš rad, nepristranost i odgovornost. Što se pak tiče onih nekih najaktualnijih slučajeva koji su nama uvijek interesantni, puno tih konkretnih odgovora na brojna ta pitanja nismo dobili, što eto zbog tajnosti samih izvida, što zbog, dakle, nejavnosti samih istraga, ali eto, bila je na preskonferenciji šefica USKOK-a Vanja Marušić, mnogo pitanja dobila je upravo oko izvida koji se ovim trenucima još uvijek i vode se već mjesecima u slučaju osječkih sudaca koje Zdravko Mamić javno optužuje za korupciju. Ona je rekla da se u ovim trenucima
njima zapravo čeka da dođe taj materijal iz BiH nakon onog ispitivanja Zdravka Mamića, a dan kada to dođe da će vrlo brzo, iako nije reprecizirala kada, biti donesena i formalna odluka hoće li se otvarati istraga ili ne. Vanja, istodobno s presicom, prethodnik gospođe glavne državne odvjetnice Dražen Jelenić bio je na stegovnom ročištu kojeg je tražila upravo Zlata Hrvoj Šipek. Što je bilo ondje, što prva tužiteljica kaže, zašto je trebalo 10 mjeseci da zatraži stegovni postupak? Pa da, objašnjavala je to Zlata Hrvoj Šipek, dakle kaže da je čekala jedno vrijeme odluku etičkog povjerenstva, da je isto tako i neko vrijeme bila bolesna koronavirus i da je kada je dobila sve informacije onda i zatražila to pokretanje stegovnog postupka i zatražila tu najstrožu kaznu, razrješenje s dužnosti. Održano je to danas prvo ročište u tom stegovnom postupku, trajalo je neko dulje vrijeme, bila je dokazna dokumentacija na meniju i u krajnjoj liniji nakon što je sve završeno zapravo su i obrana Dražena Jelenića tražila i dodatne dokaze, odnosno saslušanje svjedoka. Predlagali su da se ispita i sama glavna državna odvjetnica, međutim to je Državno odvjetničko vijeće odbilo. Evo, razgovarali smo i sa Draženom Jelenićem, pa evo što je on rekao. Osobno smatram da i nisu trebali odbiti, da bi se provođenjem tih dokaza utvrdile odlučne činjenice. Ovako nam ostaje to dokazivati na drugi način, odnosno vidjet ćemo šta će biti na kraju. Sutra možda onda vaša obrana, koja će biti ona glavna nit? Glavna nit, nisam kriv kao što sam rekao i danas. On meni nije pružio dokaz niti potvrdu da je prestalo njegovo članstvo u udruzi Slobodnih zidara. Dakle, ostalo je otvoreno pitanje može li se osobi, toj osobi vjerovati kada izlaže, iznosi pojedine spise ili ne. Ona mislite da je tih 10 mjeseci zapravo ugrožavao rad DORH-a? Radi kao znam? Nije ugrožavao rad DORH-a iz razloga što se vodilo računa i signirali su mu se oni spisi, davali su mu se u rad oni predmeti gdje to nije moglo biti u pitanju, a prema rasporedu poslova koji je prethodno napravljen. Dakle, stegovni postupak nastavlja se i sutra. Ako ne bude nekih novih dokaznih prijedloga, očekuje se obrana Dražena Jelenića, završne riječi, a prema onome što kaže njegova odvjetnica, moguća već čak sutra i odluka. Hvala ti, Vanja. Vanja Kranic javila se uživo ispred sjedišta USKOK-a, odnosno DORH-a u Gajevoj ulici u Zagrebu. Gospođa Zlata Hrvoj Šipek tek će svoje izvješće poslati u Sabor, a ondje se, kao što smo vidjeli, i dalje raspravlja o Viliju Berošu. Sve prati Hrvoje Krešić. Hrvoje, dakle, ta rasprava još traje, tko zna koliko će još, a traje i rasprava premijera s medijima. Očito da ga je ova atmosfera i sabornice, vidjeli smo to malo prije i rasprave s oporbom, ponijela, pa se već dva dana raspravlja s medijima. Ustraje li on i dalje na ovim nevjerojatnim tezama o uroti medija protiv njegova kandidata bivšeg u Zagrebu, Davora Filipovića, o plaćenicima? Pokazuje li i dalje ambiciju da bude urednik? Ja bih rekao, Igore, da Andrej Plenković i dalje traži krivca za rezultat gospodina Filipovića u Zagrebu, a pritom izbjegava ogledalo. Naime, i danas je nastavio upravo sa svime ovime što si ti upravo naveo i danas traži krivce među medijima i pritom stalno mijenja svoje teze. Danas se naime pojavila jedna nezgodna stvar upravo po HDZ, a to je činjenica da je upravo HDZ Trešnjevka prvi prozvao Davora Filipovića Damirom. Dakle, ne Vinkom, ne Markom, ne Eustahijem, ne Baltazarom, nego upravo Damirem, kao što je to jučer rekao i Andrej Plenković, ciljajući pritom da sve to ima elemente ozbiljne urote. Kada smo mu to danas rekli, onda je odmah okrenuo tezu, odmah je okrenuo ploču i vratio novinarima da možeš misliti kakav je utjecaj HDZ-a Trešnjevka u odnosu na ostatak medija.
ne vidjevši da zapravo su upravo oni napravili ono što on zamjera medijima s jedne strane, a recimo kolegica Mojmira Pastorčić ne samo da nije kolegu, da nije gospodina Filipovića zvala tako pred njim, nego čak nije ni pogriješila nazvavši ga Damirom, nego Vinkom. Tako da čitav niz nelogičnosti u ovome što govori Andrej Plenković. Mi se samo nadamo, tražili smo to u ostalom danas od njega na konferenciji za medije, da će nam poslati tu kompletnu analizu koju navodno pomno vodi njegov ured, što doduše dosta govori ako je istina i o tome što njegov ured radi, tu pomnu analizu, svi ti krivi navodi, sva ta kriva spominjanja Davora Filipovića kao Damira, kada i gdje se to događalo. U svakom slučaju, premijer ne odustaje, ali ne odustajemo ni mi. Iva Puljić ima priču. Premijerov obračun s medijima i analitičarima. Nastavak drugi. Mediji nisu svete krave. Kao što imate pravo kritizirati, komentirati, skraćivati i manipulirati. Ok. Ja imam dužnost i pravo braniti svoj stav, braniti politiku vlade i u konačnici braniti istinu. Ali kolege novinari nisu se dali. Čemu vaša tolika fiksacija na medije? Molim? Zašto ste vi toliko fiksirani na medije? Ja uopće nisam fiksiran. Vi niste fiksirani na medije? Ne. Ja da sam fiksiran na medije, mi ne bi pobjeđivali sa 15 županija, dakle 75% županija, 45% gradova, općina. Plenković i danas i proteklih dana uzeo si je za pravo da docira koje bi se analitičare trebalo zvati u televizijske emisije i na koji način bi ih se trebalo predstavljati. Čovjek pomisli da želite biti urednik nekog hrvatskog medija. Ne. Mislim, mi ćemo vam recimo rado pružiti tu priliku. Ne. Imamo sada jedno otvoreno mjesto za studente do duše, ali kad krenete, uđete unutra, penjete se po piramidi, brzo to dođe. Gospodine Krešić, sad već malo idete u duboke ofsajde. Malo ste, moram priznati, svi skupa postali prebahati. To vi kažete. Ja to govorim kao predsjednik vlade. Kao neko ko nosi malo veće probleme, svakoga dana rješava veće probleme nego vi. A ovo da svi umišljate da možete nastupati ovdje prema meni, profesorski i glumatat, tipa dođete raditi kao student na jednu producentsku kuću iz Luksemburga, to vi sebi objesite kući o nekakav čavao, pa gledajte tu poruku. Polemika s novinarima završila je na način da premijer više nije htio odgovarati na pitanja. Ovo vi ovdje znate kako mediji funkcioniraju. Je jedan sitni bezobrazluk kojeg ste si danas dopustili, ali više nemojte. Marko, imamo li još nešto? Samo još jedna stvar, gospodin Franković. Sutra. Tako je ostalo neodgovoreno kako to da HDZ-ov gradonačelnik Dubrovnika ne vidi urotu protiv HDZ-ova kandidata za Zagreb, nego otvoreno kaže da je Filipović bio loš izbor. Pa kandidat za gradonačelnika grada Zagreba je jedan zanimljiv čovjek, ali je imao vrlo lošu kampanju, vrlo loše nastupe. Pričao je više o drugima, manje je pričao o budućnosti Zagreba. Išao je vrlo ružno napadajući, ja nisam takav. Dakle, ja mislim da je to potpuno pogrešna kampanja. I prije Plenkovićeve današnje novinske konferencije, s obzirom na sve što je premijer jučer rekao na račun medija, šef Hrvatskog novinarskog društva osudio je takve Plenkovićeve istupe. Pa ovo što je jučer napravio najmoćniji čovjek u državi, to je uvijek važno istaknuti, najmoćniji, znači premijer, gospodin Andrej Plenković, je nešto nezabilježeno, nevjerojatno u nekoj svakoj demokratskoj državi, pogotovo govorimo o članici Europske unije. Inače, već dugo postoji ta mantra da su novinari krivi za sve, pa za nečije izborne uspjehe ili neuspjehe. Ja u ovom slučaju stvarno mislim da novinari nisu krivi za nervozu predsjednika vlade zbog kolosalnog uspjeha na lokalnim izborima. Nejasno je čemu premijerova nervoza kada je riječ o medijima i načinu praćenja kampanje za lokalne izbore, kada je HDZ postigao, kako sam kaže, kolosalan uspjeh. Iva Puljičego, N1 Zagreb. Dodajmo ovome da se nedavno, odnosno prije nepunih sat vremena, oglasila i Europska federacija novinara i oštro osudila ovakve istupe predsjednika vlade Andreja Plenkovića, ali i nedavne istupe predsjednika Republike Zorana Milanovića, i naglasila da se na ovakav način, ovakvim nastupom, ovakvom retorikom, ovakvim gardom prema novinarima zapravo radi na potkopavanju elementarnih i možda najvažnijih vrijednosti civilizacije poput slobode govora. Vidjet ćemo što će premijer i predsjednik HDZ reći svom
novom starom gradonačelniku Dubrovnika na ovim njegovim objekcijama s kim je on se urotio. Hvala ti Hrvoje. Hrvoje Krešić javio se uživo s Markova trga. Gledate Dnevnik N1 u nastavku emisije Donosimo. Koncept su zove se Rimac Nevera. Jurelica je s 1914 konjskih snaga do 100 km treba samo sekundu i 85 stotinki. Petak ujutro Tomislav Tomašević trebao bi preuzeti gradsku upravu i formalno krenuti i obavljati funkciju gradonačelnika Zagreba. A to znači upoznavanje s preliminarnom financijskom situacijom u gradu, dok će dubinska analiza još pričekati. Od pročelnika, pa i onih koji ne žele dati ostavke, očekuje da budu konstruktivni. Jednom od takvih pokazala se i direktorica Zagrebačkog holdinga Ana Stojić-Deban, koja za N1 kaže da odlazak smatra dobrom demokratskom praksom, bez obzira što je ostalo još 2 godine mandata. Ne znam da li da se smijemo ili da plaćemo. Sa smiješkom na licu Tomislav Tomašević i zamjenici u petak u 8 sati ujutro ući će u zgradu iza leđa. Dočekat će ih Bandićeva nasljednica Jelena Pavičić-Vukićević. Mi ćemo tom prilikom dobiti zapisnik o primopredaji. Ja očekujem da će on biti vjerojatno i nekoliko stotina stranica koji će sadržavati stanje svih projekata, preporuke ove gradske uprave o projektima koji su u tijeku ili koji se trebaju vrlo brzo realizirati. A onda će idući tjedan održati sastanke s 27 pročelnika i direktorima gradskih poduzeća. Proći će još neko vrijeme dok skupština ne izglasa smanjenje ureda na 15. Ništa nećemo raditi preko koljena, kaže Tomašević. Pa ja očekujem jedan civilizirani razgovor, civilizirani prijenos vlasti, koji neće biti, možda će biti prvi u zadnjih 20 godina u Zagrebu, ali sigurno neće biti posljednji, tako da u tom smislu očekujem konstruktivnost od svih dosadašnjih pročelnika i ove gradske uprave. Neki su najavili stavljanje mandata na raspolaganje poput Mire Lace i Mirke Jozić, ostali šute, iako je kaže zakon ne obvezuje i do kraja joj je ostalo 2 godine mandata, iz holdinga odlazi direktorica Deban Stojić. Smatram da je to dio nekakve dobre demokratske prakse za čovjek koji je osvojio vlast u gradu Zagrebu, koji treba provesti svoj program, svoje politike, zapravo sebi izabere najbliže suradnike. Jel imate pravo na neku otpremninu ili slično? Sadrže se odredbe u kojima meni pripada 3 mjesečne bruto plaće u slučaju odlaska, ali to su neki detalji u kojima se mislim dogovarati sa svojim predstavnicima vlasnika, odnosno sa gospodinom Tomaševićem. Dodaje da je ponosna na svojih 17 godina u holdingu, od kojih je 6 bila predsjednica uprave. Tomaševiću će predati kvartalno financijsko izvješće, a dotato dugu holdinga šuti. No ne šuti predsjednik nadzornog odbora. Očekujem gubitak, barem od 100 miliona, on se kreće negdje od 200 miliona kuna, ali kad bi izvršila ulogu ako radi za druge pogađane zemljotresom, isplatila iznos koji bi po nekim pravilima trebala, onda bi se to moglo kompenzirati. Koliko i gdje treba kompenzirati, ali prije kreditima nego pomoći države, pokazat će nezavisna revizija koju će Tomašević naručiti. Ali i to će neko vrijeme potrajati. Reviziju mogu očekivati i svi zaposleni u gradu. Naša poruka za zaposlenike je uvijek bila ista, da svi oni koji će raditi svoj posao, ne moraju ništa brinuti. U tom smislu svi oni koji su isto tako zakonito zaposleni, svi oni koji se nalaze na pozicijama za koje imaju odgovarajuću stručnu spremu. U gradskoj upravi 3000 zaposlenih, a provjere diploma već su se radile, kažu u sindikatu zaposlenika. A što se tiče zapošljavanja preko veze? Ne možemo isključiti sigurno nešto takvo, ali sigurno ne više nego u drugim sredinama, o kojima je govorio i pročelnik Kalinić, recimo, i tako dalje. Pa javna je tajna da su pojedine firme obiteljske firme. U svakom slučaju očekuju s Tomaševićem izvrsnu suradnju, a na jeseni pregovore oko novog kolektivnog ugovora, te bi voljeli veće božićnice. Zbog svega što novu garnituru čeka, godišnji odmor upitan. Sumnjam da će ih biti. Grad Zagreb je ogroman mehanizam. Kao da preuzmete kormilo aviona u letu, na neki način, i onda ga još usput dok je u letu idete mijenjati i popravljati. Sada slijede sastanak za sastankom, a Tomašević bi volio i da jedan od prvih bude s premijerom Plenkovićem. Katarina Brečić, N1 Zagreb. A ključeve gradske uprave u Splitu, Banovine, novi gradonačelnik Ivica Puljak preuzet će u ponedjeljak. I do gradske službe već razrađuju protokol primopredaje vlasti. Puljak okuplja većinu u gradskom vijeću i čini se da bi u tome mogao imati uspjeha barem na početku mandata.
Banovinu za sada samo gleda izvana. Novo izabrani gradonačelnik Splita Ivica Puljak u zgradu gradske uprave zakoračit će u svoj četverogodišnji mandat početkom idućeg tjedna. Tako izgleda za sada da će konačni rezultati biti poznati u petak, pa da će prvi dan postupiti u ponedjeljak. U Banovini se bruse posljednji detalji protokolarne primopredaje gradonačelničke dužnosti. Primopredajno izvješće sadrži dakle sve planirane aktivnosti, mjere, projekte, sve započete projekte i aktivnosti, a nedovršene, kao i sve preuzete obveze koje još nisu izvršene. Ispred Banovine Splićani sa brojnim pitanjima za novog gradonačelnika. Da li će grad biti voljan da ljudima da put o svom trošku sa tog priključka koji je ostavljen za naselje Dračevac? Neko vrijeme nam treba da malo pohvatamo, da se malo u Banovini... I sa planovima ste detaljni, generalni urbanistički, ravan nuli do sada. Bez većine u gradskom vijeću teško će biti rješavati probleme grada. Puljak kaže tu problema nema. Pa mislim da će to biti većina od 18 ljudi, jer mislim da su svi ti ljudi koji nisu Kerum i HDZ spremni na suradnju na jednim drugačijim osnovama o kojima je javni interes uvijek ispred osobnog, i mislim da neće biti problema. 7 vijećnika Puljkova centra, 3 iz redova SDP-a, 3 koalicije Možemo, Pametno za Split i Dalmaciju, Nova Ljevica, 3 iz Mosta i 2 vijećnika nezavisne liste Branke Ramljak izgledno bit će većina u idućem sazivu Splitskog gradskog vijeća. Oko konstituirajuće sjednice stvarno neće biti problema, tako da očekujem da će vrlo brzo doći do konstituirajuće, a nakon toga i prave sjednice gradskog vijeća na kojem će mnoge teme o kojima smo svi govorili doći na red nadam se. Još u kampanji za drugi krug izbora iz redova HDZ-a moglo se čuti kako je gotovo nemoguće održati takvu šarenu koaliciju kroz iduće 4 godine. Oni koji su spremni na suradnju i dalje tvrde itekako je moguće. 7 lista je čak ušlo u gradsko vijeće, dosta je fragmentirano, ali mislim da to ne bi trebalo biti nikakav problem, da pače. Ako se igra otvorenih karata, ako se svi zalažemo za jednake ciljeve, za javni interes, javno dobro, ako smo svi protiv klijentelizma, nepotizma i sukoba interesa, onda ne vidim moći problem da bi to vijeće moglo izdržati ne 4 godine, nego i duže ako treba. Pitanje ideologija u ovom trenutku nije bitno. To je još jučer za našu televiziju potvrdio vijećnik Mosta Ivica Grković. Svi se slažu, novi izbori nisu opcija. No po pitanju izbora predsjednika gradskog vijeća još ne postoji suglasje. Mi nećemo postavljati uvjete da SDP ima predsjednika gradskog vijeća, nego smatramo da bi bilo korektno da stranke koje podržavaju konstituiranje gradskog vijeća dobiju predsjednika gradskog vijeća u određenim vremenskim intervalima, odnosno da podijele mandat. Za sada je jasno da postoji jasna prilika za formiranje većine u vijeću, a tko će ga voditi i u kojoj formi u idućem sazivu znaće se nakon detaljnih razgovora budućih partnera. Ko će biti predsjednik gradskog vijeća, to zaista ne bi sad prejudicirao, mi ćemo svi zajedno razgovarati. Ja sam za to da najbolji od njih bude predsjednik gradskog vijeća. Sasvim je sigurno kako to neće biti nitko iz redova Kerumova HGS-a, ali ni Plenkovićevog HDZ-a. Iz koalicije na poziciji nakon ovih izbora odlaze u opoziciju. U koaliciji ili ne, sasvim je nebitno. Rade Županović, N1 Split. Nema još potpunog izbornog epiloga u Istri. Zbog inzistiranja SDP-ova kandidata za župana Danijela Ferića, pobjeda predsjednika IDS-a Borisa Miletića s 54 glasa više postala je upitna. Provjeravaju se izborni materijali, a SDP će sutra pokrenuti postupak za ponovno brojanje glasova. Promatrači SDP-a pozorno broje i pregledavaju svaki listić koji su Istrijani ubacili nakon glasanja za župana u Puli, Buzetu, Pazinu i Labinu. Mi ćemo u svakom slučaju najvjerojatnije prigovor uputiti tijekom sutrašnjih dana, neovisno o kontroli glasačkih listića, i dakle na Ustavnom sudu, odnosno Županijskom izbornom povjerenstvu, je da to u zakonskim rokovima riješi. Koliko je meni poznato, rok imaju 48 sati. U SDP-u smatraju da ima previše nevažećih listića, to im pak budi nadu da bi mogli preokrenuti razliku od 54 glasa koliko je više osvojio Boris Miletić. U Županijskom izbornom povjerenstvu ne smatraju da je broj nevažećih listića neuobičajen. Pa po meni nije, iz razloga što vidjeli smo da ima dosta i tih protestnih birača koji su i poništili listić ili su stavili neka druga imena kandidata i tako dalje. A isto tako valja imati na umu da u slučaju ako se i utvrdi da je neki važeći da može
biti nevažeći, da može biti važeći, je ovdje sad pitanje da li taj važeći je u korist gospodina Ferića ili u korist gospodina Miletića. Neslužbeno doznajemo da je bilo dosta nevažeći koji su pod broj 3 napisali drug Tito, a do ponedjeljka bi trebali znati tko je novi župan Istarski. Boris Miletić, moj protokandidat, je 15 godina vladao Pulom, devastirao ju je gospodarski i na svaki drugi mogući način i upravo u Puli ja sam ga pobijedio za 3.500 glasova razlike. IDS je izgubio 8 načelnika i gradonačelnika u Istri. U uporištu Puli na vlast dolazi novo lice. Pa vjerujem da IDS ide kraju, on će naravno doživjeti nekakvu katarzu, to sve stranke moraju proživjeti. Velike stranke su postale podkapacitirane, ne računaju na ljude koji razmišljaju svojom glavom, žele ljude gdje vlada jednoumlje, žele jedan sustav stranački kakav je i zato se sve više javlja opcija ljudi koji su zaista slobodni. Mi smo toliko puta govorili o slobodi, ja sam naglasio u završnom govoru, sloboda, ona Gotovčeva sloboda, ona je jako potrebna i evo na tragu promjena i u ostalim gradovima očito je da ljudi žele ime i prezime. Tako će u Puli većinu imati njegova lista, Možemo i SDP. Klijentelizam IDS-a, kaže novoizabrana gradska vijećnica, u Istri je javna tajna. Za posao se morala donijeti stranačka iskaznica. Mi smo jednostavno siti svega toga. Želimo da na ključna mjesta dolaze kompetentni i stručni ljudi, budući da je ovakav način kadroviranja na ključnim pozicijama u komunalnim poduzećima zapravo onemogućio naš razvoj. Oni su nas blokirali za još ne znam koliko godina u budućnosti. Kontaktirali smo i predstavnike IDS-a o mogućem prebrojavanju glasova za župana, kao i o tome jesu li ovi izbori označili kraj dominacije ove stranke u Istri. Nisu htjeli razgovarati jer kažu čekaju završetak izbornog procesa. Zoran Pehar, N1, Pula. Stiže Rimac Nevera. Električni automobil C2 postaje upravo Rimac Nevera, stoji 2 milijuna eura, bit će homologiran za cijeli svijet, a prve isporuke kreću ove godine, priopćili su to iz tvrtke Rimac Automobili. Automobile objašnjavaju iz Rimac Automobile, ime dobio po neočekivanoj i snažnoj mediteranskoj oluji koja juri otvorenim morem Hrvatske. Ima 4 elektromotora ukupne snage 1914 konjskih snaga i 2360 okretnog momenta. Biće najsnažniji i najbrže ubrzavajući homologirani auto proizvodnji bez obzira na vrstu pogonskog sklopa. Maksimalna brzina mu je 412 km na sat, ubrzanje od 0 do 100 km postiže za 1 sekundu i 85 stotinki. Rimac C2 prvi je put prikazan na Međunarodnom salonu automobila u Ženevi 2018. Većina ključnih komponenti Nevere razvijena je u sjedištu Rimca u Hrvatskoj. Osnivač i izvršni direktor Rimac automobila Mate Rimac naglasio je kako se radi o automobilu koji je sanjao kad je prije 10 godina okrenuo na ovo nemoguće putovanje. Sav naš naporan rad rezultirao je Neverom, našim hiperautomobilom koji obara rekorde. Ovaj automobil stvoren je da nadmaši sve i podigne ljestvicu, da podigne standarde za automobile visokih performansi, ne samo performansama nego i kao zaokruženi, izbalansirani automobil za cestu. Kad smo prvi put predstavili C2, postavili smo izuzetno visoke ciljeve, ali smo od početka tražili načine kako da ih nadmašimo, objašnjava Rimac, dodavši da će proizvesti samo 150 primjeraka. Iz tvornice Rimac navodi se neće izaći dvije jednake Nevere, jer kupci mogu birati iz širokog raspona dizajna i materijala po mjeri. Rimac će svoj glavni model ponuditi u raznim izdanjima GT, Signature, Timeless ili Bespoke. Svaki vlasnik Nevere bit će pozvan u Hrvatsku kako bi dizajnirao svoj automobil prema svom ukusu. Nevera je ekskluzivno dostupna putem globalne mreže partnera Rimca na 19 lokacija i više, koje se nalaze u mnogima od najvećih gradova širom Europe, Sjeverne Amerike, Latinske Amerike, Europe, Bliskog Istoka i Azije. Papa Franjo napravio je najveću reviziju crkvenog prava u posljednja 4 desetljeća, postroživši mjere protiv svećenika koji zlostavljaju maloljetnike i čine prijevare. Revizija na kojoj se radilo od 2009. a započeo je prošli papa Benedikt 15. odnosi se na 6. knjigu zakonika kanonskog prava koja se sastoji od 1750 članaka. To je do sad najveća revizija tog kaznenog zakona od kada ga je 1983. potpisao papa Ivan Pavao II. Franjo je biskupe podsjetio da su odgovorni za poštivanje zakona i da je cilj izmjene smanjiti broj slučajeva u kojima se određivanje kazne prepušta diskreciji vlasti. Monsignor Filippo Janone, čelnik Vatikanskog odjela koji je nadgledao projekt, naglasio je kako se u kleru stvorila klima pretjerane opuštenosti u interpretaciji kaznenog zakona u kojoj je milost ponekad stavljena ispred pravde. Seksualno zlostavljanje maloljetnika svrstano je u novi dio prekršaja protiv ljudskog života i dostojanstva i slobode umjesto dosadašnje zločine protiv posebnih dužnosti. U taj dio zakonika uneseni su novi zločini poput dječje pornografije i vabljenja maloljetnika i ranjivih odraslih radi seksualnog zlostavljanja.
Danas je počelo klimatološko ljeto, a dugoročna prognoza i Europskog i Američkog meteorološkog servisa predviđa za sve ljetne mjesece sušne i vruće prilike. Detalje ima Teja Blažević. Lijepi pozdrav, dragi gledatelji. Danas je počelo klimatološko ljeto, a provjerila sam što nam donose ljetni mjeseci kad su temperatura i oborina u pitanju. Privatni meteorološki servis AccuWeather prognozira pomicanje linije fronti postupno sjevernije od naših krajeva, što bi postupno rezultiralo sušnim prilikama, ali i toplijim. Toplina će dolaziti u valovima koje mi meteorolozi zovemo toplinski valovi. Toplinske valove vrlo teško je prognozirati na sezonskoj skali, to je važno istaknuti. Europski centar za srednjoročnu prognozu vremena najavljuje za sve ljetne mjesece pozitivno temperaturno odstupanje od višegodišnjeg prosjeka. Pritom je u srpnju, te osobito u kolovozu, moguće i veće pozitivno temperaturno odstupanje od uobičajenih vrijednosti, dok je vjerojatnost pozitivnog odstupanja u lipnju manja. Što se oborine tiče, količina bi trebala biti uglavnom manja ili oko prosjeka. Moram naglasiti da se radi u jednom i u drugom slučaju o sezonskoj prognozi, koju dakle treba uzeti s dozom opreza, i najbolje se naravno redovito informirati o vremenu u programu N1 televizije kao i na našoj stranici n1info.com. Ono što znamo s vrlo visokom pouzdanošću jesu stabilnije prilike vremena od sutra. U noći će biti većinom suho, što više pretežno vedro vidimo na jugu. Sjevernije duž obale, isto tako na kopnu, će biti u noći male do umjerene na oblake. Uz oblake u dijelovima unutrašnjosti može biti pojave magle, i to osobito po kotlinama i uz riječne tokove. Sutra ujutro isto može biti magle, no vrlo kratkotrajno, dakle na kontinentu, gdje će biti dijelom sunčano, što vrijedi i za sjeverni Jadran, gdje će biti dakle male do umjerene na oblake. Oblaci će biti rijetka pojava na jugu, gdje će sutra biti pretežno vedro. Mirno će sutra biti na moru, u noći ujutro uz slabu do umjerenu buru, kasnije će ju zamijeniti jugozapadnjak i sjeverozapadnjak. Vjetar će na kontinentu biti gotovo neznatan. Strujanje će naravno utjecati na temperature, te će iste u noći ujutro biti uglavnom u rasponu od 5 do 10 na kontinentu. Duž obale ipak više od 12 pa do 16 vidimo na jugu. Sutra će maksimalan broj stupnjeva biti pretežno od 20 do 26. U nastavku tjedna postupno će biti sve toplije, kako će posvuda biti pretežno sunčano. Dosta rijetke će biti nestabilnosti, tek pokoj pljusak moguć je eventualno u gorju. Prevladavat će sunčanost, izaće nam sve topliji zrak s područja Sjeverne Afrike, tako da ćemo dakle uživati u iznadprosječnoj toplini. Bilo je to sve u Dnevniku N1. Hvala vam što ste bili s nama. Sve informacije potražite i na našem portalu n1info.com, mobilnoj aplikaciji te društvenim mrežama. Želim vam ugodan nastavak večeri uz program N1.